Možda je malo brži, ali u naše vrijeme je bio malo grublji. Tako da sad suci štite više igrače i rezultat završava sa više postignutih golova. Zar se ne vidi? I the winner is, prvo mjesto dijele Pako Čavar i Ivano Balić. Ne. Nažalost, još uvijek ne. Ha, u isti tren i problem i prednost su mladi igrači za koje još ne znamo gdje su im granice. Imaju jako puno talenta i mogu napraviti dobar rezultat, samo je pitanje kakvi će biti u obrani. U napadu su sigurno vrhunski. Isto kao kad dijete pita roditelja može li dobiti lizalicu, pa tako bi ja bio najsretniji da mi osvojimo, mislim, da naši igrači osvoje zlato. Međutim, amo korak po korak, pa ukoliko bismo sa ovom mladom reprezentacijom dosegli polufinale, to bi bio ogroman uspjeh. To je pojedinačna stvar od igrača do igrača, ovisi u kakvim klubovima igraju, ovisi jesu li već prije u klubovima pripremljeni za to, koliko su individualno jaki, dakle njihove konativne i kognitivne sposobnosti i hoćemo li imati u reprezentaciji psihologa ili ne. Dakle, i mi kad smo igrali u reprezentaciji imali bismo na pojedinim natjecanjima psihologa, što je po meni odlična stvar. Ma kakva pjesma, pa ovo je reklama za rukomet i za RTL, dakle ljudi bi trebali zbog nas doći gledat rukometa, ne da ih sad mi tjeramo od rukometa. Ali ono, dobra mi je ona pjesma, bježite ljudi, bježite iz grada, stiže ekipa. Pa valjda će nas biti dovoljno u Mađarskoj.